Poštovani predsjedniče Republike Hrvatske, gospodine Milanoviću, poštovani članovi braniteljskih udruga, obitelji poginulih i nestalih hrvatskih branitelja, poštovani članovi legendarne Poljske vojske, kao i ostalih postrojbi Hrvatskog vijeća obrane i Hrvatske vojske, dobro došli u Široki Brijeg, grad koji je kroz povijest bio simbol prkosa otpora, grad koji je bio simbol duhovnosti, vjere i kulture hrvatskog naroda na ovim prostorima, koji je bio obrazovno sjedište Hrvata ovog kraja, a danas je jako gospodarsko i sportsko sjedište, ne samo ove regije, cijele Bosne i Hercegovine, pa i šire. Čast mi je stajati ovdje u Pernovu kao živi svjedok izazovnih vremena 90. Možda se neki pita otkud ja. Ja sam s ovim ljudima bio i 91. i 92. i danas kad zovu ja sam tu s njima. Jer to su danas bili dani ponosa i slave, ja sam bio tada politički predstavnik ovih ljudi. Dužni smo zahvaliti ovoj grupi hrabrih, mladih ljudi, tada u ranim 20. a samo pojedinci u ranim 30. godinama, koji nisu čekali poziv nikakve centralne vlasti, oni su se sami odazvali. Prepoznali su znakove vremena i agresiju koja se dešavala već tada na prostorima Republike Hrvatske i Bosne i Hercegovine. Podsjećam da je narod Širokog Brijega već 7. svibnja 1991. u Podolju zaustavio naoružanu kolonu tenkova i ostalih transportera JNA i držao je 3 dana. Nije to bio samo narod Širokog Brijega, to je bio narod cijele Hercegovine, pa se prelilo i u dijelove Hrvatske koji graniče sa Bosnom i Hercegovinom. Ovdje iz tih vremena treba spomenuti još nekoliko događaja. Široki je neselektivno raketiran avionima Jugoslavijske narodne armije 7.4.1992. gdje je poginulo 6. A još jedno znakovito neselektivno raketiranje centra Širokog Brijega desilo se u jutarnjim satima 5. kolovoza 1995. kad su postrojbe Hrvatske vojske i ostale vozile u grad Knin. Ova grupa hrabrih momaka osniva Poljsku vojnu. Širokobriježani općenito ljudi s ovih prostora se masovno priključuju u zbor Narodne garde, u Hrvatsku policiju, kao i druge legendarne postroje HVO-a, od koje ste neke i odlutovali, gospodine predsjedniče. Hrvati ovih prostora branili su prostori Bosne i Hercegovine kao svoje domovine i Republiku Hrvatsku i dali veliku žrtvu. Ovo priznanje je čast za svakog Širokobriježana, čak za svakog Hrvata iz Bosne i Hercegovine i sa ovih prostora. Brzo će se zaboraviti ko je danas ovdje bio, ko je govorio, ali će ostati vječno zapisano da je predsjednik Republike Hrvatske za blagdan Velike Gospe, naše nebeske zaštitnice, 15. kolovoza 2023. godine odlikovao jednu dragoljačku postrojbu Poljskog vojska. Republika Hrvatska i mi s njima možemo biti zadovoljni što imamo konačno predsjednika državnika koji državnički misli. Pozivam vas zato da zajedno sa drugim institucijama podržite naša nastojanja za izgradnju pravednije i prosperitetnije naše domovine Bosne i Hercegovine po mjeri svih njenih naroda i građana. Još jednom vam hvala. Gospodine predsjedniče Zorane Milanović, u ime Poljske vojske vas pozdravljam, jer oni su od mene tražili da vas ne zovem, a ja sam samo izvršio njihovu zadaću. Velik pozdrav Poljskocima! Nakon bi to ja bio čovjek kad bi ne bi spomenio Kamiljenka Miku Stojića koji nas je blagoslovio i Švicarski je stigao ovdje. Veliki aplauz za našeg Miku Stojića! Ratni ministar i velik pozdrav za našeg ministra i nek vam Bog da zdravlje. Generale Rojs, a da nije vas bilo vjerovatno do ovoga ne bi ništa. Pozdravimo našeg generala i ovog vijeska Rojsa. Ne treba nami mislo postoći kako vidim predsjednik KRB donio odluku. Ajmo malo prema gradu Mostaru se spustiti, ovdje su ratni zapovjednici.
pobjednici Jadran Topić i Petar Zelenika. Pozdravimo im velikim pljeskom. Na Jadranovu prstu se nalazi prsten od 30.000, jer je jedino ga potpisao Ezio Nadakis do Nascimento Pelić. I to je nešto, i kad je se pojavio u Mostaru i stavio se na čelo, to je najveća bila eksplozija. Hvala ti, predsjedniče Topiću. Ali ne znaju svi, 9 bojni je bilo u Mostaru, zašto to krijete? Zašto krijete da ste imali 5 satnija? Zašto krijete da ste donijeli odluku ostati u Mostaru? Zašto krijete da vam je vratni predsjednik Alija Izetbegović potpisao da vi jedini možete u Mostaru? Bog nek vas čuva i budite pozdravljeni. A sada, poskoči! A i vas koji sjedite, zamolio bi da ustanete. Ovdje smo došli da pozdravimo predsjednika Republike Hrvatske i vrhovnog zapovjednika oružanih snaga Republike Hrvatske, gospodina predsjednika Zorana Milanovića. Zakona o odlikovanjima i priznanjima Republike Hrvatske, a na prijedlog Državnog povjereništva za odlikovanje i priznanje Republike Hrvatske, predsjednik Republike Hrvatske donio odluku o dodjeli odlikovanja redom Hrvatskog trolista za osobite zasluge njezinih pripadnika u Domovinskom ratu, odlikuje se prva dragovoljačka postrojba Poskok bojna HVO-a Široki Dil. Ja sam pomalo već sam sebi dojadio, ali i u dosadi ima nekog zadovoljstva, ponavljajući stvari za koje mislim da nakon 30 godina moramo ponavljati, prvo zato jer su istina, važna istina, i zato što dolaze novi ljudi, nova djeca, nove generacije koje se ne mogu sjećati jer nisu preživjeli. Hrvatsku je obranio mali broj dobrih ljudi, malo dobrih ljudi. U Oluji kažemo da je 200.000 ljudi sudjelovalo, ali svega nekoliko desetaka, a i manje, u borbenim djelovanjima. 1991. godine, kada je Hrvatska branjena, da bi se kasnije uopće imalo što oslobađati, u tome je sudjelovalo tako malo, tako bolno mali broj dragovoljaca, tako bolno mali broj ljudi iz uglavnom krajeva Hrvatske, u kojoj nema heroina i svile, u kojoj nema velikih novaca i velikih škola. To je narod. To su Hercegovci, Vlaji Dalmacije, Slavonci, Zagorci, pa i Boduli, ljudi iz naroda. Manje ljudi iz centra velikih gradova. Malo dobrih ljudi je zaslužilo da ih se za života, a i nakon života pamti, da ih se štuje. I ne kažu bez razloga da čovjek umire dva puta. Prvi puta kada mu odumru srce, pa onda mozak. I drugi puta kada ga prekrije maglo zaborava i kada se njemu više ne govori, kada ga niko ne spominje, kada zaraste u travu, onu figurativnu travu, plavu travu, zaborava. Hrvati u Bosni i Hercegovini su jedan od tri konstitutivna naroda i kad to kažem, zvuči opet kao nekakva knjigovodstvena veličina iz nekakvog dvostrukog sustava unosa. To zvuči hladno, oporo, međutim Hrvati su neiskorenjiv narod ovog prostora, jednako kao i Srbi i Bošnjaci. Razlike nema. Kao što se moramo sjećati ljudi koji su branili, obranili i oslobodili i Hrvatsku i Bosnu i Hercegovinu, jednako tako se moramo sjećati i 90. i 91. godine i onih koji su svojim zapaljenim govorima, neodgovornošću
lupetanjem i glupošću, a budala je Bog čuva, nažalost na krivi način, izazvali taj rat. Svako ko želi osjetiti dašak tog vremena, probati shvatiti što se događalo, još važnije osjetiti što se događalo, neka pogleda one prve dane svibnja 1991. godine, kada je narod ovog kraja Širokog Brijega, tada Lištice jedno vrijeme, i zapadne Hercegovine stao pred tenkove Jugoslavenske narodne armije koji su iz Mostara navodno išli u Duvno, u Dunajsko polje. Ko zna gdje su išli, i ovaj narod je s jedne strane pokazao jednu visoko produhovljeno mirotvorstvo, civiliziranost, pristojnost, to su bilježile kamere, svaki trenutak tih događanja ostaje zapisan za vječnost. Ali isto tako pokazao i promućurnost, lukavost, pronicalnost. Jer znali su što se sprema i znali su i osjećali, još važnije osjećali, šta će se iz svega toga izroditi. Izrodio se rat, rat za koji nije bilo dovoljno upozorenje, ono što se događalo u Hrvatskoj mjesecima ranije, još gori rat, još teži rat, sa još većim posljedicama. Taj rat je završio 1995. godine, zahvaljujući, odakle da krenemo, američkim avionima, ne jer nisu sudjelovali u bombardiranju Srba, britanskim, francuskim i njemačkim, ne, britanskim i francuskim, domenom. Ali rat je završio na način na koji je završio i kada je definitivno završio, uglavnom zahvaljujući djelovanju i hrabrosti hrvatskih gardijskih brigada, brigada Hrvatskog vijeća obrane, da budemo pošteni, da budemo iskreni i naših saveznika u zadnje Bosne i Hercegovine, ali kao što kaže u Sinju, ništa od toga. Nema od toga ništa bez hrvatskih brigada koje su došle pred Banja Luku i koje su natjerali tadašnjeg neprijatelja i protivnika, a nadam se danas saveznika, suradnika i sugovornika srpski narod Bosne i Hercegovine, kao i bošnjački narod Bosne i Hercegovine, tek tada, su i Milošević i Tuđman mogli otići u Dayton i tamo predstavljati hrvatski narod Bosne i Hercegovine i srpski narod Bosne i Hercegovine. To stjecajem okolnosti, u stvari ne slučajno, nisu bili ni Krešo Budak, ni Mate Boban, dva značajna utjecajna čovjeka, svako na svoj način u ovom prostoru, nego to bio hrvatski predsjednik Franjo Tuđman. Zašto to govorim? Zato što iz tog pravnog fakta sve proističe i proizlazi i hrvatska odgovornost, odgovornost Zagreba za ono što se događa u Bosni i Hercegovini, da je se čuva, da se pazi na to, da se taj poredak ne urušava, da se igra pošteno i da svaki narod bude jednak. Ovog puta, hvala Bogu, jedino što imamo na raspolaganju su riječi, uvjerljivost i upornost. U Bosni i Hercegovini oružja nema. Kome to treba objašnjavati? Onima koji nas plaše izbijanjem rata, sukoba i nemira svaki dan. Međunarodnim zajedničarima iz Sarajeva, unitaristima, izbiće rata Bosni i Hercegovini. Čime? Ja sam bio diplomat nego što sam se otisnuo u Uzburkano more i magle politike. Bosna i Hercegovina je prevarek su jedan dve Daytonskog sporazuma razoružena zemlja. Ta opasnost ne prijeti. Od nas je puno budala, govori Ivo Andrić da budala ima svugdje na svijetu, ali da je kod nas vjerojatno centrala. E pa, mi u toj centrali ne živimo, ko živi neka hoće. Ovaj narod je pokazao svoju pamet, svoju pronicavost, svoju upornost, neiskorjenjivost, svoju ekonomsku žilavost već godinama. Ja mogu iskazati samo svoj respekt i divljenje i iz stihova one pjesme dođe da vidiš, dođe da se diviš. I za kraj, uz srčane i tople čestitke za vjerojatno najveći, jedan od najvećih blagdana zaštitnice Vele Gospe, koja u našem narodu i našoj kulturi i civilizaciji, posebno i južni hrvatski kraj, odigrala igra jednu nemjerljivu ulogu. Želim još reći, dakle, da sam neki dan bio možda malo oštar u ocjeni i procjeni i opisu nekih događaja u Bosni i Hercegovini, koje imam pravo i obavezu komentirati kao hrvatski predsjednik. Dakle, dokle god
visoki predstavnici, pogodim dao mandat, vijeće sigurnosti ili neki centar vlasti u Parizu, Berlinu ili Londonu, to nije jasno. Dokle god budu imali instinkta, interesa i volje mijenjati zakone ove zemlje ukazima, tako da bi postigli ovo ili ono, podigli optužnicu za izmišljeno novo kazneno djelo protiv Pere, Marka, Milorada ili Muhameda, a nemaju vremena i interesa promijeniti izborni zakon ove zemlje, što mogu jednim potpisom pera i omogućiti, odnosno onemogućiti da Hrvatima predstavnike u predsjedništvo biraju oni koji to nisu Hrvati, dokle god je ta olovka u jednom trenutku laka kao pero, a u drugom času teža od mramorne gromade, ja u takvu pravdu ne vjerujem. I moja dužnost je da to ne govorim. Uz iskrenu želju i maksimalan doprinos koji mogu dati, i koji vjerujem i hrvatska vlada može dati i daje, da ovo bude jedna uređena, funkcionalna država u kojoj žive i Hrvati kao konstitutivni narod, za čiju sudbinu mi imamo odgovornost i ograničena sredstva i politička, vojna, ne spominjem jer o tome ne razgovaramo i toga više nema, ekonomska, ali s druge strane imamo kao Hrvatska i Zagreb poziciju da smo u međunarodnoj konstelaciji jači nego što smo bili prije 20 godina, prije 30 godina, vjerojatno jači nego ikada, ali tu svoju snagu, tu svoju legitimnu snagu ne koristimo iz čudnih razloga. Dakle, god je tako, treba govoriti, treba dosađivati, treba biti naporan, treba biti uporan, mirotvoran, kao one djevojke i žene iz svibnja 1991. godine. Tada su pokušavali zaustaviti rat, nisu uspjeli, mi danas pokušavamo zaustaviti glupost i nepravdu, ne rat, ratne prirode, ali u gluposti i nepravdi živjeti nećemo. Ta centrala gluposti neka ide negdje drugdje. Sretan vam blagdan Bele Gospe, hvala vam na krasnom, toplom i ljudskom dočeku, ne mogu ga zaboraviti, živjela Hercegovina, živjela Bosna i Hercegovina, živio hrvatski narod Bosne i Hercegovine. Zahvala u ime Poskog Dojne predsjednika Republike Hrvatske gospodinu Zoranu Milanoviću. Gospodine predsjedniče Zoranu Milanoviću, započet ću sukladno svojoj službi i zvanju primjerom iz propovijedi. Jedan starac donio je mobitel na popravak i žalio se majstoru da mu ne zvoni mobitel. Majstor je zaprimio mobitela popravak, poslao starca u kafić na kavu i rekao da dođe sat vremena. Starac se vratio nakon sat vremena. Kad se vratio, majstor mu reče: gospodine, isprobavao sam vaš mobitel, sve radi, sve je u redu. Tonovi su bili naštveni. Ništa ne trebaš platiti jer nisam imao što popraviti. Onda starac reče pred njim tužno: moj mobitel je ispravan. Onda su me sigurno zaboravili, moja djeca i nisu me zvali. Gospodine predsjedniče, zapovjedništvo Poskog Dojne predalo je davno podsjetnik za ovo odlikovanje, ali onaj ili ona koji su se trebali javiti nisu nam se javili. I mi smo mislili da naš mobitel nije ispravan, ali vi ste nas nazvali i došli. Zato vam neizmjerna hvala. Hvala vam za odlikovanje braniteljima koji su se samoorganizirali nakon krvavog Uskrsa i nakon prolaska tenkova kroz Olog i Široki Brijeg 1991. godine. Od 50 branitelja koji su temeljitelji te prve satnije Poskog Dojne poginula su 23. To nikada ne smijemo zaboraviti, a narod je zaboravan. Nositelji vlasti su zaboravni, nekada i namjerno. Jednom nakon rata sjedio sam u župnom uredu u Širokom Brijegu. U ured došao jedan branitelj sa suprugom. Branitelj se požalio kako i vlast i narod brzo zaboravljaju branitelji.
Malo sam s njim popričao, a onda je on očajno rekao, neka, doći opet trat, pa će nas tada trebati i znati za nas. Gospodine predsjedniče, vama hvala što izvlačite iz zaborava branitelje Bosnog Vojne i druge branitelje na raznim stranama naše domovine. Čuli ste mnoge zahvale, a one koje kucaju srce ovih branitelja, ovdje prisutni i drugi koji nisu tu, one će doći do vas jednom čudnom vezom koja se zove ljubav prema čovjeku koji nas štiti i brani. Znam da će neki reći otkuda u HVO-u jedan svećenik frata. A imao sam takve pitanje prije s raznih strana, da sam rekao njima svima kako to da me nitko u životu nije pitao 1979. ili kasnije otkud ja u takozvanoj Jugoslavenskoj narodnoj armiji i to u Strumici na granici Grčke, Makedonije, današnje ondašnje Jugoslavije i Bugarske. Tada sam nosio puškomitraljez u bivšoj takozvanoj JNA, a jedan mi je prijatelj dobro informiran nakon toga puno rekao, u tvojoj knjižici ima šifra, ako do nečega dođe, tebe prvo ubijaju među vojnicima. Nadalje, nisam čuo da ikad niko pitao otkud u koloni tenkova među vojnicima piše takozvane JNA u Pologu i dvojica svećeničkih kandidata. Jedan je bio iz Zagreba, ne znam kako se zvao, a drugi je bio iz provincije Bosne Srebrne, zove se fra Ivo Tadić i dan danas je svećenik i član je te zajednice. Evo, braćo i sestre, to je jedno malo tumačenje, jer ima ljudi koji nisu informirani, onda kad postavljaju kriva i gluba pitanja, teško je na njih dati pametan odgovor. Još jedan put, gospodine predsjedniče, hvala vam na vašem dolasku. Uzvanici, sve vas srdačno pozdravljam na početku ove kratke svečanosti odavanja počasti polaganjem vijenaca i paljenjem svijeća širokogriješkim žrtvama rata, a u sklopu današnjeg programa uručenja odlikovanja prvoj dragovoljačkoj postrojbi Bosnog Vojna HVO-a Široki Brijeg. Vijenac predsjednika Republike Hrvatske. Vijenac polaže predsjednik Republike Hrvatske, gospodin Zoran Milanović, s izaslanstvom. Pozor! Počasti! O! Zdrav! Thank you.
prirodnu molitvu izmolit će familijom Komića Stojić, vojni kapelan prve dobrovoljačke postrade, Hrvatske vojne Kraljeva Široki Vijek. Ajde, pozvaj! U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Pomolimo se za sve naše drage poginule branitelje i sve naše pokojne, posebno sve žrtve ratova. Oče naš koji jesi na nebesima, sveti se ime Tvoje, dođi kraljevstvo Tvoje, budi volja Tvoja, kako na nebu, tako i na zemlji. Zdravo Mario, milosti puna, Gospodin s Tobom, blagoslovljena Ti među ženama i blagoslovljen plod utrobe Tvoje, Isus. Pokoj vječni daruj im, Gospodine, počivali u miru, u ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Ovo je istina, predsjednik.